danas šta je najveći možda problem u gradu i u našem djelovanju? Zapošljavanje mladih, pogotovo obrazovanih ljudi i cura i mladka koji završe svoj dio posla odrade, a često puta ne ide zapošljavanje ni blizu onako kako bi svi mi željeli, i to je, nadat je se i tu da sve ovo što mi sam govorio, kad se stvore preduvjeti razvoju, još jednom boljem zamahu gospodarskom, da se otvoriti prostora da se mladi ljudi zapošljavaju. Naravno, tu treba i politiku u školstvu. Gospodine Kranjeviću, imate li strategiju razvoja gospodarstva i zapošljavanja? Imamo i strategiju razvoja, imamo je, sve smo usvojili na vijeću, nedavno stali što se tiče strategiju razvoja Širokog Brijega do 2027. I to je ono u čemu sam bio, sve to preduvjet da bi ti mladi imali posao. Sve što se daje i dobar put i vodovodi i ostale stvari su preduvjet da bi se otvarala radna mjesta. Ne možemo mi napraviti nekakvu strategiju, pa ćemo po nekoj direktivi zaposliti danas 5, sutra 10 i ove godine 100-200 mladih. To nema takve strategije, niti je može biti, ali da raditi mi kao lokalna zajednica, to je naša zadaća da osiguramo da ljudi mogu funkcionirati. A što se tiče sveukupne politike, i socijalne i ostalo, to su praktično stvari više razina, a mi u ovoj državi imamo... Mislila sam konkretno na neke, što je sa poslovnom zonom, na neke investicije, jesu li neke firme zainteresirane za ulaganje u Široki Brijeg gdje bi se otvarala radna mjesta? Naravno da su u poslovnoj zoni, imamo ove tri poslovne zone, ova na Lisama, koja je praktično završena, gdje su ova tvornica obuće, Nepas i Namex i ostali, to je praktično završena, uvijek se nešto dograđuje. Imamo poslovnu zonu na Trnu i Defeala, koja je lagano isto proširuje se, uglavnom tu Defeal, a posebno u Knežpolju imamo poslovnu zonu gdje smo osigurali mogućnost da ljudi i već su kupili određene firme. Evo će mena na radi skoro 10.000 zatvorenog prostora koji će ove godine pustiti u funkciju i gdje će doći do zapošljavanja. Namex je isto kupio, proširiva se, jer sad ova... Koje su djelatnosti u pitanju? U pitanju su osjemenarna, znamo čime se ona bavi prodajom i bit će tu jedan dio nekakvih prepakiravanja tih sjemena, dogodit će valjda će u ovim većim kućinom ljudi, onda će tu one male vrećice pakirati. Uglavnom su u Širokom Brijegu prevladava trgovinska djelatnost. To nam, svi da nam trgovinska djelatnost prevladava. Ali Nemex je, ovaj Mandex, jedna fina proizvodna djelatnost koja se bavi proizvodnjom ovih elektromaterijala, i stalno se širi i ne samo ovdje kod nas, i oni su kupili prostor gdje će graditi objekat za proširenje svojih kapaciteta. Naša isto trgovinska kuća tako će kupili su zemljište, radice, isto objekat za sedmice, stanice za BiH. Tako da su, imamo, još su kupili ovdje ove sonde su kupili za proizvodnju ovih otvora aluminijskih. Jedni su kupili za nešto oko automobilske industrije, imaju neku, tako da ima tu zanimljivih, a FEAL isto traži još da jednu presu da instalira proizvodna djelatnost. Tako da ima tu naše gospodarstvo, praktično desetak ima naših firma koje nose skoro 50% našeg gospodarstva. I oni su svi u fazi nekoj disperzije razvoja
i povećanja svojih proizvoda i kapaciteta, što je dobro i što nas sve... Koliko je to otprilike potencijalnih radnih mjesta, sve ovo što ste nabrojali, okvirno, ne mora biti neka... Pa ne mogu ja sad govoriti koliko će ljudi tu upošljavati novih ljudi. Da bi se posvjeli kapaciteta, ovi će jedni premještati kompletnu proizvodnju iz jedne objekta u drugi, znači vi će svi radnici i plus otošljenje. To je ali ima stalno kontinuirano zapošljavanje svojim kapacitetima, tako da ja znam da je problem nezaposlenost, ali neće se ona tako lako riješiti dok svi segmenti društva. Mislim da, evo jedan dio ove poljoprivrede, krene, smilje, duha, to su nekakve duhare, pogotovo naša tradicijska kultura. I tu je zatvorila mogućnost, tu su ljudi se našli da rade i posle posla, a i neki se bave i prirodnom proizvodnjom. Tu je prostora, ima gdje mogu ljudi naći alternativu, ako im se plaća danas ni ne sviđa ovamo ili je mala, da mogu u poljoprivredi, mada sutra i u turizmu, isto grana koja dosta u cijeloj državi kasno.